Pozdrav dragi moji, evo jedno novo čitanje, kad će novo čitanje, evo novog čitanja. Najiskrenije, htjela sam malo da se odmorim, nisam htjela ništa da radim, jednostavno dođe to svakom od nas. I samo sam nekako gledala serije koje mi se sviđaju, odmarala sam se, sebe sam dala oduška. Horoskope nisam završila, tu ćemo večeras nastaviti, ali prvo ćemo uraditi jedno čitanje koje se zove Pješčani sat. A kad nekako ovako pogledamo u taj Pješčani sat, nekako ovdje može biti 5 minuta koje otkucava ovaj sat, i kad pijesak dole sleti, otkuca nam tih 5 minuta, prođe nam tih 5 minuta. Onda imamo veliki jedan Pješčani sat, koji možda traje sat vremena, što znači nekako da ovo čitanje vodi gdje? Vodi nas nekako u tok vremena, vodi nas u budućnost. Imamo 3 karte, možete da izaberete kartu. Karta broj 1 će nam biti ova noćna leptirica vještica. Ja volim noćne leptirice, vještice, sve što je vezano za vještice, sve što je vezano za čarobno, za magiju, sve to volim, volim takve serije, takve filmove. Karta broj 2. I karta broj 3. Tako ćemo pogledati malo nekako u budućnost. Ja ću pričati, vi ćete znati da li je to za vas, možda nije za vas, možda je za nekog drugog, jel'i? Znamo kako se tarot gleda, ne može uvijek sve biti nama, jeli, rečeno ili posvećeno ili ispričano, ima jako mnogo pretplatnika. Ja vam čestitam sve što se do sad može čestitati, jel, bila nam je i ta vesela nova godina i zakorači smo u 24. pa nek nam svima bude sretna, jeli. Vremena nisu baš sjajna. Ali eto, nek nama svima bude sve sjajno, jeli? Jer zaista nekad kažemo, nekima je, na primjer, onaj period korone, ona godina kad je bio taj virusčina, jel? Bila najgora godina, na primjer, nekima je bila najbolja. Meni je to bila najbolja godina mog života. Ali onaj, i ovo vrijeme koje dolazi, prolazi, sada je nekako tu, nek vam bude svima nekako lijepo, sretno, da budete zdravi, veseli, nasmijani, nemojte dozvoliti da vas nešto u životu nervira previše, jer to utiče na zdravlje, možete se malo nervirati, ali nemojte previše. Nemojte da vas boli želudac ili glava zbog drugih ljudi, to nemojte sebi dozvoliti. Uvijek budite nekako jaki i pozitivni, i tako će i biti. E, sada ćemo krenuti sa čitanjem, i karta broj 1, što vam nekako može reći ovaj naš Pješčani sat. Kuće nam se zvati tema, to znači nekako možda sadašnjost i skorija budućnost, ili budućnost, duža budućnost na duge staze, jer ponekad moja čitanja dosegnu 6 mjeseci. Imala sam čak i pozive od nekih svojih klijenata kojima sam radila privatno čitanje, pa me nazovu nakon dugo vremena i onda kažu: samo smo nazvali da vas obavijestimo, sve što ste rekli, sve ste pogodili u 6 mjeseci. E sad, mogu li ja vidjeti to malo dalje, ne mogu li, to ne znam. Ali do 6 mjeseci nekako tarot čitači cijelog svijeta su nekako došli do tog saznanja da jedno tarot čitanje može da dosegne 6 mjeseci, i nekako to je taj period gdje možemo nekako unaprijed da pohvatamo energije. Jer energije nam se mijenjaju iz minute u minutu, iz sekunde u sekundu, sad smo raspoloženi, sad nismo, pa pogledamo nešto na TV-u pa se rastužimo, pa se nasmijemo, nekad bude nešto smiješno, tako da nam se energija konstantno nekako mijenja, non stop.
iz momenta u moment. E, karta broj 1, vaš pješčani sat vam priča ovako jednu priču, ovo možete biti vi. Ili je ovo osoba u vašoj blizini, a neko ko vam je baš onako blizu, to je muška jedna energija. Ovdje imamo mušku energiju koja kaže neko ko ima dobre naume, najiskrenije. Ovo je jedna osoba koja... Imamo onog pogrešnog muškarca, jeli, mušku energiju, i imamo pravu mušku energiju. Vi kao da imate tu pravu mušku energiju oko vas, ili imate mušku energiju koja vam se možda čini da nije neko ko je pravi zbog ove sljedeće karte, ali izašla je ova vaša muška energija, ili ste ovo vi, izašli ste kao pravi. Ovo je neko ko je pravi, znači muška energija koja... u vašem okruženju, bilo to da vam je ljubav, bilo to da je neko u ljubavi, neko na poslu, neko u prijateljstvu, uglavnom neko ko je blizak, neka muška energija, ima dobre namjere prema vama, iskrene namjere prema vama. Ovo je neko ko neće ostati samo dan pored vas, nego neko će ostati nekako... I planira i želi ostati, zadržati se nekako tu oko vas, u vašem životu, možda na dugi vremenski period, jeli? Jer onaj drugi muškarac u Lenormandu je neko ko ostane kratko, neko ko se ne zadržava, ali ova muška energija, ona se zadržava, ona želi da se zadrži, ona ide nekako iskreno, ima tu bijelu košulju, znači nekako... Čista duša, čista energija, neko ko vam donosi jednu ružu, jeli, cvjetić, znači neko ko je prema vama lijepo naklonjen, ima ljubav, želi vam nešto dati, nosi nešto u ruci, to je jedna ruža, to je nešto znači lijepo. Ali sljedeća energija, ovo može biti na primjer, možete biti vi ili može biti taj neko oko vas koji je možda sportski tip, na primjer, jer ovdje imamo sportske tipove. Ovo može biti neko koje možda voli sport ili upražnjava sport, bavi se sportom ili nešto je vezano za nekako biti, jel, sportski neki tip, jer ovo je ta karta. Može biti također i energija koja nam kaže neko ko... obično ova karta predstavlja ljude koji rade težak i naporan posao, na primjer. Tamo gdje rade, nekako im je posao više fizički, ono nekako snagom, jeli, fizički. Može biti neko ko voli da putuje također, neko ko nekako je hrabar, neko ko se zalaže za sebe, jer ovdje imamo... Boriti se, imati borbu u životu, boriti se, biti jak, ići dalje. I, tako nam opisuje ova karta te energije. Sve to stoji u ovoj karti. Ovdje imamo odbranu, branimo se, borimo se za nešto, odbrana, stavljamo zid oko sebe da bi odbranili se od, jeli, mišljenja, ljudi i tako. Ali u ljubavi, ako je ljubav ovdje nekako u pitanju, ovdje ova karta nam kaže mi smo u ljubavi s nekim, ali ne želimo se zadržati. Naprimjer, možda u ljubavi za neke od vas imate nekog ko je tu, ko želi da se zadrži, ali vi možda mislite da ta osoba ne želi da ostane tu nekako duži vremenski period. Možda nekako vi nekako to osjećate ili razmišljate o tome, jer sve nam karte sljedeće nekako upućuju na možda neki strah, na primjer, koji postoji za neku mušku energiju pored vas. Ili ste vi ta muška energija koja nekako nam o tome može govoriti ovdje, jel'i? Zašto ja to nekako tako vidim? Ovdje imamo visoku sveštenicu i onda imamo 4 čašice. Kao da sumnjamo ovdje, kao da nekako intuicija nam nekako govori
da će nas neko razočarati, da ćemo ostati razočarani, pa da će nam se neko nekako izvinjavati ili mi se izvinjavati nekom, ili nekako kao da ćemo u ljubavi tu, na primjer, ostati tužni. Kao da intuitivno nekako razmišljamo o negativnim energijama, da će nam nekako neka osoba, muška, donijeti neke negativne energije, bilo to u ljubavi ili bilo gdje drugo, kao da smo nekako intuitivni, kao da nekako smatramo da će neko da nas tu rastuži. To nam govori nekako intuicija. E sada, jako je bitna intuicija. Ovdje imamo nekako i tu visoku sveštenicu. Ona kad je intuitivna, ona ima dobru intuiciju, ali nekako kad je, ako je strah, na primjer, u pitanju, onda naša intuicija nekako ovdje kao da nas vara. Intuicija nas može i varati kad je strah uključen. U to da mi mislimo da nam to govori intuicija, a to u stvari nam govori, na primjer, strah koji postoji u nama. A onda imamo 6 čašica. Ovdje kao da se bojite da će vas neka muška energija razočarati. Bilo to u ljubavi, bilo to u porodici, bilo gdje drugo, neka muška energija. S tim nekim kao da nekako ste možda u nekim odnosima srodnih duša, što nam može ukazivati na porodicu, članove porodice, na djecu, jer ovdje imamo kartu djece. Može nam ukazivati i na osobu u ljubavi, na primjer, možda ima neko od vas dvoje djecu ili imate nekako, neko ima djecu, je li ovdje, jer ovo nam je i karta djece, ali također nam je i karta koja kaže prošlost, kao da se poznajemo, kao da se znamo, kao da ovdje imamo osjećaj srodnih duša. Dvoje djeci nekako mogu biti dva brata, može biti ljubav koja je nekako posebna. Osjećamo se kao da pripadamo nekako s tim nekim, kao da ga znamo odavno, kao da smo nekako srodne duše. Takav tu imamo osjećaj, takvu energiju imamo, energiju srodnih duša, energiju prošlosti, poznavati nekog duži vremenski period. Ili kartu koja kaže djeca, jel, takve su nekako tu energije. I sad odjednom imamo nesigurnost, neodlučnost i kolo sreće okrenuto naopački. Kao da kod nekog od vas postoji nesigurnost, neodlučnost, konfuzija neka, možda u ljubavi ili u tom nekom odnosu s nekim, je li, možda čak i neka depresija. Možda želimo osobu koja nije slobodna, na primjer. Možda pravimo neke krive temelje u vezi sa nekim. Možda nekako imamo neki pritisak u nama ili neko na nas vrši neki pritisak. Ovdje čak nekako možemo imati i zdravlje koje se nekako pogoršava, na primjer, u ovim kartama. Možemo također imati neke prevelike ambicije, ali kao da razmišljamo, jesmo, ambiciozni smo, ali ćemo propasti. Kao da sami sebi nekako govorimo da nešto neće uspjeti, da nekako, ova karta kaže, prekidamo, na primjer, neku vezu sa nekim tu, jeli, zato što se plašimo, zato što smo nesigurni, neodlučni. Plašimo se da će nam kolo sreće otići negdje u krivom pravcu, da ćemo biti nesretni, da. Takve su ovdje energije, nekako kao da se plašimo da će nas neko ostaviti, da ćemo nekog ostaviti, da će nam sudbina s ovim nekim biti nekako loša, kao da postoje ovdje strahovi, ovdje postoji nesigurnost i nekako strahovi. Izvukli smo po 10 karti u svakom ovom čitanju, jel? Onda tu imamo neodlučnost, hoću, neću,
nekako smo neodlučni, nekako ne znamo šta želimo. To je vezano i za emocije, najiskrenije, jer ovdje i za voda imamo emocije, okean, cijeli emocija. Ovdje kao da se plašimo i kao da se nećkamo. Nekako u nečemu ne možemo da se odlučimo. Ovo je kad imamo, na primjer, previše obaveza, kad nešto moramo izbalansirati, kad moramo sami u sebi napraviti neki balans, na primjer, ili balans napraviti vezano za ove karte gore, u toj našoj neodlučnosti, nesigurnosti, u toj konfuziji, u ljubavi, kao da nekako moramo izbalansirati te naše sopstvene, možda čak strahove, misli, nešto što nekako neodlučnost, nesigurnost, kao da moramo napraviti neki balans, najiskrenije. Ovo je karta balansa. Možda se neko od vas plaši da će biti prevaren, da će biti nekako drugi točak, jeli? Možda se plašite da će vas nekako ova osoba tu s nekim drugim nekako zamijeniti, ili da će posvećivati pažnju još nekom pored vas, na primjer, i tako dalje. Kao da postoji neki strah i kao da je potrebno negdje napraviti neki balans, jer ta neka nesigurnost nam stvara jedan mjesec. A mjesec nam je uvijek ono što je skriveno. Kao da nismo sigurni, kao da se plašimo, da će nam nešto neko slagati, da će nam neko nešto sakriti, da ćemo ostati, da tumaramo negdje u mraku, da ćemo ostati tužni, da ćemo ostati nekako u tim lošim emocijama mjesec. Je uvijek nešto skriveno što ne vidimo, da će neko nešto da skriva od nas, da nekako neko je neiskren prema nama, i sve su to ti strahovi. Zbog toga nekako nemamo taj balans sami u sebi, jer kao da stalno stojimo, posmatramo i stalno nekako smo u karti mjeseca. Mjesec nam je uvijek da li neko nešto od nas krije, da li neko nešto od nas nekako želi sakriti ili će sakriti ili će tajiti. Imamo sve ključeve u ovoj karti. Ja ne znam zašto ovo ne može da se nekako iščisti, ili mi je prljava kamera. Ali ovdje kao da ona posjeduje sve ključeve, kao da možete sve probleme da ugledate i da vidite. Ovdje imate čak i baklju i kao da možete da rasvijetlite vaš put, ali vi svejedno tome što ste nekako dobro opremljeni, jer ona ovdje može da vidi, ona vidi, ona nema potrebe, ona ima ključe, može da riješi sve to što se ne vidi, ali ipak obitava u karti mjeseca. Opet, iako ima i baklju i ključeve, ona opet nekako gleda i opet sumnja, kao da sumnjate u šta. Sumnjate da će vas, na primjer, neko izdati glede posla, na primjer, jer ovo nam je poslovna jedna karta, ovo su nam novi počeci. Na primjer, negdje u nekim poslovima, u nekim vezama, u nekim poduzetništvima, i također nekako novi lijepi počeci, na primjer trudnoća ili u ljubavi, ili strastveni novi počeci, preporod, kao da se nekako toga plašite, kao da se plašite da će vas neko prevariti, na primjer, u ljubavi, da će vas u ljubavi nekako izdati, u toj strasti, da će vas izdati, kao da se plašite jednostavno nekih poduhvata, na primjer, nečeg što kreće iznova, nečeg što je novo, nešto što treba nekako da bude vatreno, da bude uspješno, kao da se plašite, kao da se nekako bojite, i sve je vezano za onu gore mušku energiju. A onda ovdje imamo karte koje kažu nekako jedna kraljica, vatrena kraljica, i ovdje su poruke, razgovori, priča, pokret prema naprijed. Kao da se plašite, na primjer, ako je ljubav ovdje kod vas u pitanju, da će vas neko u ljubavi prevariti s nekim drugim, jer ovo nam je obično ljubavnica u tarotu, i kao da se plašite da
neko ne razgovara možda s nekim drugim, da se ne čuje s nekim drugim, da se ne tipka s nekim drugim, da ne ide na neke sastanke s nekim drugim, najiskrenije, kao da su to neki strahovi. Ako je ovo neka druga muška energija, ako nije u ljubavi, onda je nešto što može biti vezano za, na primjer, za posao, kao da se nekako plašite da li ćete uspjeti, da li ćete uspjeti na poslu koji je možda čak vezan za neku komunikaciju, na primjer, ili za nešto što je u daljini nekako, ili treba stizati iz daljine ili ići u daljinu, ili neka komunikacija putem telefona, mobitela, na internetu, na primjer, nešto u daljinu, nešto je vezano za daljinu i kao da se plašite da li ćete biti uspješni u tome svemu. Tako ja to vidim, jer ovdje imamo i žensku energiju i mušku energiju. Ako je ljubav, nekako kao da se nekako bojite da ćete u ljubavi biti prevareni, da nekako taj neko neće biti čvrsto vezan za vas, već će vas nekako u ljubavi izdati i prevariti i obmanuti, jer ovdje imamo kartu koja je izašla poprijeko, čvrsto držimo nešto, držimo se čvrsto nekog, nečeg, ne damo nešto što je naše, vi kao da se plašite da će vas ova osoba nekako, neće se držati vas, već da će vas nekako prevariti, iznevjeriti, slagati, povrijediti, izmanipulisati, vi kao da se toga nekako bojite. Vi kao da obitavate u strahu, a ne znate da je to strah, vi mislite da ste intuitivni, ovdje neko od vas kao da mislite da ste intuitivni, smatrate da je to intuicija koja vam nekako u ljubavi za tu vašu mušku energiju, ako je ljubav u pitanju, govori da će vas taj neko razočarati. I vi ste nekako ubijeđeni da je to vaša intuicija, a u stvari je to vaša nesigurnost i vaša konfuzija, neodlučnost, strahovi. Nekako kao da, ne znam, tako bih ja to ovo čitanje vidjela. Takve su ovdje energije. Ovdje neko od vas kao da se plaši. Imate iskrenu, ako je ovo u ljubavi, onda je ovo iskrena muška energija. Ali vi mislite da ste intuitivni i držite se vaše intuicije. Kao smatrate da će vas ova muška energija izdati, prevariti u ljubav, najiskrenije ovdje, izmanipulisati. Međutim, ovaj neko je dobronamjeran, kao da vašim sumnjama i strahovima u ovom mjesecu, stalno ste u mjesecu, stalno mislite da vas neko, da će vas ova osoba, jeli, sakriti nešto, prevariti. Međutim, neće. Najiskrenije, za nekog od vas neće. Ovaj neko vas neće iznevjeriti, a vi nekako morate razlučiti šta je strah, a šta je intuicija. Ovog nekog možda dobro poznajete. Možda ga poznajete iz prošlosti, možda ga poznajete duži vremenski period, možda osjećate nekako kao da se srodne duša, ako je ovo ljubav u pitanju, ili možda neko ima djecu ovdje od vas, ali srodne duše, možda imate osjećaj srodnih duša, najiskrenije s ovim nekim, ili ovaj neko ima prema vama. Uglavnom, ovo je neko ko, kao da intuicija, vi mislite da je to intuicija, a to je stvari, to su vaši strahovi. Tako bih ja to ovdje za nekog od vas rekla, da se vi plašite, a plašite se bez razloga. Ako je ljubav u pitanju, ovdje kao da nemate razlog da se plašite, ili šta god drugo bilo u pitanju, nekako kao da nemate razlog, jer ovo je neko koji je dobronamjeran. Ovaj neko nije prema vama, ne ide prema vama sa nekom zlobom, već je nekako pozitivna muška energija. Ja to tako vidim za neke od vas. Bilo to u ljubavi ili bilo gdje drugo, kao da u vama
preovladava više strah i nesigurnost i neodlučnost i zbog toga nekako morate da izađete iz ove karte mjeseca. Jer kao da već sve znate i vidite, ali vi opet kao da sumnjate i to nije intuicija. Kad nekako iz straha nešto osjećamo, to je strah. A intuicija je nešto sasvim drugo. Biti intuitivan je nešto sasvim drugo. Ne reagovati iz straha, već iz čiste intuicije. Probajte se nekako koncentrisati, malo meditirati, pa nekako vidite da li je to iz straha ili je zaista intuicija. Nekako za nekog od vas kao da imate neku pozitivnu mušku energiju i plašite se da će nešto od vas tu da sakrije, da vas izmanipuliše, a ovaj neko to neće uraditi. Ovo je neko koji ima prema vama pozitivne naume, tako bih ja to rekla. Karta broj 1, to bi bilo vaše čitanje, energije su izašle kakve jesu, ja ih moram takve čitati, sretno, sve najbolje. I sada karta broj 2 i vaš pješčani satić, nekako ta skorija budućnost, šta nam može reći. Prva karta je karta koja kaže knjiga. Predstavlja nam tajne. Možete da otkrijete neke tajne, možete da sakrijete neke tajne, mogu da postoji tu neke tajne. Možete da radite nešto u tajnosti, sve nekako za neke od vas povezano za tajnu. Za druge od vas, ovdje imamo jednu knjigu koju otvorimo i pišemo našu životnu priču u nju. Za neke od vas, ovdje imamo knjigu što nam predstavlja nauku, znanje, ovladati sa nečim, ali knjiga, jeli, i znanje, kao da ovladavate nekim znanjem. Jer sljedeća energija je energija koja kaže mađioničar. E sada, mađioničar je neko ko je jako inteligentan, ako nekako ovdje je nešto vezano za učiti, za nauku, kao da biste mogli, kao da je neko jako inteligentan, bez problema, najiskrenije, šta god da učite, u čemu god se usavršavate, kao da ćete postići neke fenomenalne rezultate, možda čak i negdje u daljini ili u drugom gradu, jer sljedeća karta nam tako kaže. A onda šta nam je još mađioničar? Mađioničar je neko ko jako dobro, na primjer, čuva tajne. Mađioničar je neko ko je jako inteligentan. Njegovim idejama nema kraja. On ima nepresušne ideje. Ako pišete knjigu, napisat ćete, na primjer, bestseller, jer on je takva jedna energija. Mađioničar je jedna karta koja kaže, živimo život onakav kakav želimo da živimo. Zašto? Zato što možemo, imamo sve što nam je potrebno da živimo život onako kako smo zamislili, kako želimo, kako nam je najbolje. E tako, ovdje imamo energiju. A onda, ako su tu tajne i ako neko skriva neke tajne, onda je to jako dobar jedan manipulator koji to radi, jer mađioničar nam je jako dobar manipulator. On može da manipuliše, jeli, sa svim oko sebe i sa elementima, zato što je jako inteligentan. Neko ko je jako inteligentan. Mađioničar nam uvijek nekako donosi i dobre vijesti. Može biti jako uspješan na poslu, a u školovanju neko ko baš onako može biti mudar, jeli. Sljedeća energija, energija koja kaže daljina, nekako ovdje drugi grad, druga država, ova karta ukazuje na daljinu, ali ukazuje također i na uspjeh. Uspjeh, na primjer, on je jako ambiciozan ovdje, jako strpljivo čeka, planira,
ambicije ovdje nekako pobjeđujemo u ovoj karti, osvajamo, imamo široke vidike u ovoj karti, smo neko ko želi da pokori, jeli, svijet, da zaradi dobar novac, da uspije u nečemu, da proširi svoje vidike, da proširi jednostavno kako sebe, tako nekako i sve ono što je i materijalno. Ako neko nekako studira, kao da, ako ovdje neko uči nešto, kao da usavršavate, učite, to će biti nešto što je jako uspješno, kao da ovdje neko uspjeva u tome. Ovo je karta koja gleda naprijed, ovo je jedna otvorena karta, jedna karta koja kaže: čekam da moji brodovi doplove, znači da mi se nešto ostvari, da dođe ono što mi je potrebno, jeli, i da iskoristim tu šansu, tu priliku. Ovo je karta gdje odlazimo u daljinu. Ovo je karta gdje donosimo jednu odluku, odlučujemo se za nešto i taj štap nosimo sa sobom. Znači, ovdje smo donijeli odluku, želimo biti uspješni ovdje. Želimo uspjeh po svaku nekako cijenu. A onda imamo energije koje imamo dvije energije, imamo žensku energiju, imamo mušku energiju. Ovo može biti majčinska energija, energija koja kaže: ovo možete biti vi, ovo možete biti vi, ovo može biti neko u vašem životu, znači ove dvije karte. Ali imamo dvije energije. Kad gledamo samo ovako, bez da su to osobe, onda nam kaže kao da postoji neka šansa, neka mogućnost za neki veliki uspjeh, na primjer. A sada kada gledamo kao osobe, onda opisujemo ove osobe ovako. Ovo je jedna carica, majčinska energija, može da bude majka, sestra, tetka, neko ko je ženska energija, neko ko možda ima djecu, neko ko je zrelijih godina, neko ko ima mladalački polet, neko ko uspjeva u svemu, jako kreativan. Ovdje imamo veliku jednu kreaciju. Ovo je neko ko jedna ženska energija koja uspjeva sve. Ona uspjeva svoj život da dovede pod kontrolu, da nekako napreduje, svima ugodi, ako je majka, jako je brižna i dobra majka, jako sposobna, zarađuje, možda se brine o sebi, o svojoj porodici, o svojoj familiji. Ako je sestra, jako je dobra sestra. Ako je kćerka, jako je dobra kćerka. Ona vodi brigu, tako da kažemo. Ona vodi brigu, jako je uspješna u tome, jako je zaštićena, ona ima krunu na glavi, to joj je zaštita. Takvu jednu energiju žensku imamo ovdje. A onda imamo jednu energiju koja kaže muška energija. Muška energija ili smo mi ili neko oko nas ko može da bude, na primjer, jedan otac, jedan suprug, jedan brat, na primjer, ili neko u vašoj okolini. Koje ovdje može biti nekako možda razlika u godinama između ove dvije osobe, jer carica je uvijek neko ko je stariji od kralja, jeli? Ne mora da znači, može da bude i ova osoba puno zrelija od ove druge osobe, jeli? E sad ovdje imamo tu mušku energiju koja voli materijalno, voli da ima. Jedna muška energija koja kaže suprug, otac, ako nije suprug i otac, onda je spreman da to bude, na primjer. Jedna muška energija koja, njemu nije bitno šta će da radi, na primjer, ali on voli da ima materijalno i on je nekako posvećen tom nekom materijalnom, kao da gleda nekako na materijalnom. E sada, ove dvije energije su velike arkane, ovo je. Imamo baš onako, ovdje složene energije, ovo je čitanje malo nekako čudno, jeli? I teško za pojasniti jer jako mnogo poruka u njemu sada imamo uz ove dvije karte.
Snaga nam je ovladati sve probleme, prevazići sve probleme, a đavo nam je problem, na primjer. E sada, svašta nam ovo može značiti. Vi ćete znati šta za koga ovdje imamo, ali kad imamo ovdje snagu, a ovdje đavola, na primjer, u ljubavi neko može da ima nekako, na primjer, neko može da ima previše tih nagona u tom tjelesnom, može da ima jako mnogo nekih poroka glede tog tjelesnog, na primjer. Ovdje neko, kad je ljubav u pitanju, ova karta kaže nekako ljubavne avanture, onda smo u to nekako zabazali s ovim đavolom, jeli? Ali šta još može ovo da znači? Ovo može svašta da znači. Ja ću samo pričati, vi ćete valjda znati šta ja ovdje govorim. Ovdje kao da neko, na primjer, ima jako mnogo tih poroka, na primjer, ili neko nas laže. Đavo je sve ono negativno, negativnost. Đavo nam donosi sve što ne valja, sve što je otrovno. Snaga nekad može da pobjedi đavola u tarotu ili pobjeđuje ovdje neko strahove, laži, neku osobu koja je negativna, neke negativnosti, ili ovdje imamo osobu koja je muška energija, jeli? Jer je ovo vezano uz mušku energiju, koja, na primjer, želi da prevlada neke probleme ili neke poroke ili se bori protiv nekih poroka, protiv nekih ovdje problema, protiv nekog manipulatora, protiv neke bolesti, protiv neke, jer đavo nam je sve ono najgore. Sad kako da znamo, sve mu je to značenje, kako da znamo šta je od toga, ali vi ćete znati šta je ovdje u pitanju. Ona ta snaga prevladati šta, koga, ovog đavola, šta god da je ovaj đavo ovdje. Ovo su prevare, laži, obmane, đavo nam stvara iluzije, ovdje su poroci, poroci glede tjelesnog, poroci glede pića, glede, ne znam, alkohola, ovog onog. Kao da ovdje želi neko da prevaziđe, da pobjedi ovog đavola, znači ovo nešto loše što nam se dešava u životu. Ovdje kao da neko želi to da ima nadmoć nad ovim đavolom, da nekako pobjedi neki problem, neku osobu, neku manipulaciju, neku lažne. Takve su ovdje energije. Onda imamo energije koje kažu emocije, ljubav, ali ovdje gubitak. E sada, kad pogledamo ovako iz početka ovo sve, pa dokle smo došli, karte mogu da kažu da ovdje neko, poput nekog manipulatora, može da skriva neke tajne. Jer ovdje imamo tog đavola, znači koji kvari ovo lijepo čitanje. Ovo do sad je sve prekrasno čitanje, ali ovdje taj đavo kvari ovo čitanje i ovih pet novčića kao da kvare neko čitanje. E sada, ovaj manipulator kao da dobro, jako dobro skriva neke tajne, na primjer, i to nekako kao da ovdje imamo nešto troje, jeli, mi se odlučujemo za jedno, ostavljamo, moramo nešto ostaviti za sebe, pa se opet vratiti na to. A onda imamo tu jednu caricu, jedna carica, majka, jeli, a pored nje odmah ta muška energija, koja nekako, ako je ovdje nekako ljubav u pitanju, brak u pitanju, kao da tu postoji muška energija koja ima neki problem, koja ima neke te pogrešne, na primjer, nagone. Jer ovdje kao da emocije, ljubav, kao da manjka, kao da to nekako nam je veliki jedan manjak ili će nam stvoriti manjak gdje u ljubavi, na primjer. Ili u nekom odnosu sa nekim, kao da nešto će da zamanjka, kao da će neko nešto da pokvari. Ako nije ljubav, onda može da bude, na primjer, negdje na poslu ili u porodici ili
kao da će ovdje nekako zbog nekog đavola, jeli, zbog ove karte đavola, nešto ćemo, u nečemu ćemo osjetiti manjak. Ovdje, na primjer, možemo da izgubimo bebu, ono kad abortirati, jeli, ili izgubiti bebu, ne našom voljom, nego se desi u ovim kartama kad su ovako zajedno. Ovdje možemo da imamo manjak u svim novim divnim početcima koji nas usrećuju. Ovdje kao da se dešava manjak. U ovoj karti imamo manjak novaca, manjak osjećaja, manjak osobe, manjak emocija, manjak nečega. Ova karta nam uvijek nešto uzima, oduzima, pravi nam jedan manjak, a taj manjak nam se je nešto što će biti emotivno, nešto nam manjka i nekako kao da ćemo emotivno biti pogođeni. Jer ova karta je karta emocija, lijepih emocija, ovo je radost, emocije, biti sretan, imati nove početke, pomiriti se, izmiriti se, donijeti nekako bebu na svijet, sve nešto što je novo, što je emotivno, što nas dotiče, što je vezano za ljubav, za emocije, kao da nam ovdje ovaj đavo to oduzima. Oduzima nam nešto što može biti dobro i lijepo i kao da nam pravi manjak. Kao da moramo nekako to razmotriti, vidjeti, ugledati. Jer sljedeća karta kaže moram pogledati šta. Ovdje imamo kartu mjeseca, ovdje imamo gubitak i ovdje imamo nešto što se zove zastati, zastoj, zastati. Ovdje jako mnogo mačeva, razmišljanja. Ovaj djedica nam kaže rasvijetliti situaciju, vidjeti nešto što ne vidimo, vidjeti nešto u mraku. Sam sebe ispita, sam sebi dadne odgovore, ne želi da pogriješi, kao da osvjetljavamo ispred nas neki mrak, razmišljamo o njemu, duboko razmišljamo o njemu. U ovoj karti on se osami, zastane, iskoristi svoju inteligenciju, intuiciju, da nešto sagleda, da malo bolje pogleda, da riješi neki problem, da se pozabavi sa nečim, sa nekom situacijom, kako bi njegova budućnost bila bolja, bez greške. To radi ovaj djedica u tarotu. Ova djeca u tarotu može da bude i liječnik, ljekar, doktor, osoba kojoj se povjerimo za nešto. Može biti vezana za nauku, na primjer, koja se izučava, jeli, nešto što je vezano za medicinu. Svi koji liječe zovu se doktori, jeli, medicinari, ne znam, veterinari i tako dalje. E, to nam je ta karta. Sljedeća energija je energija mjeseca. Šta on, ovaj naš djeca, može ovdje rasvjetljavati ili šta mi možemo ovdje gledati, posmatrati, osvjetljavati, ova karta mjeseca. Kao što ovdje imamo te tajne, ovdje imamo također tajne. Mjesec je uvijek nešto što nam nešto skriva, nešto nam taji. U mjesecu nismo sretni, nismo zadovoljni. Ovdje očutimo možda, ali plačemo. Ovdje imamo tu melanholiju u noćnim satima. Jednostavno, nekad pustimo suzu, jel, ta melanholija, to more se diže, spušta, plima, oseka, nekako su nam osjećaj kao da variraju, jel, nadolazi nam nekako. Nekad buknemo, nekad se stišamo u nama, u samim nama. E tako nekako ova djeca kao da želi rasvijetliti šta ovu kartu mjeseca. I kod njega je mrak i ovdje je mrak. Nešto nam je skriveno, nešto ne vidimo, nešto bi trebali bolje da pogledamo ovu kartu mjeseca. Kao da ovdje imamo, na primjer, ako je ljubav u pitanju, ovdje imamo mušku energiju koja nešto radi pogrešno. Koja nekako s ovom kartom đavola, šta god ova muška energija radila, da li ona lagala, manipulisala ili varala ili imala neke poroke, kao da umanjuje nešto i zbog toga smo
jeli, u ovim melanholičnim nekako tu, na primjer, energijama. Ili bilo kako bilo, kogod to nam ovdje bio, ovaj đavo je uglavnom nešto što kvari dobre energije. Ovaj đavo je nešto što će nam nešto oduzeti, bilo to na poslu, ili u ljubavi, ili u prijateljstvima, ili bilo gdje drugo, kao da nam ova karta đavola mnogo ovdje narušava nekako i oduzima nam nekog ili nešto. Oduzima nam nešto što je emotivno iz našeg života. I ovdje kao da posmatramo na te tajne, na tu kartu mjeseca. Ovdje imamo čak nekako i dom, i porodicu, i dom u ovoj karti. Ovo je jedna ženska energija, uvijek je karta ženske energije, predstavlja nam ženu, predstavlja nam ognjište, dom. A onda tu nam sljedeće energije kažu nekako kraj, kao da nekako razmatramo da zbog ove karte mjeseca napravimo kraj. Zbog nekih tajni, zbog nečeg što nam je skriveno, kao da nekako, ovdje kad nam neko zabije 10 mačeva u leđa, takva tu energija, znate kako se osjećamo kad nam neko zabije nož u leđa, a kamoli 10 mačeva u leđa, e tako je to karta razočarenja, karta tuge, karta, u ovoj karti smo povrijeđeni, razočarani, u ovoj karti je nečemu kraj, ovdje kao da je nečemu kraj. I naravno, posle svakog kraja dolazi novi dan, ali u ovoj karti ovdje su nam neke tužne energije, loše energije, nekako je kraj i razočarenje postoji. Onda plačemo bol, ovdje imamo crvene suze, kao da ne plačemo više emocije nego neku bol, nešto što baš onako nas je zabolilo, nešto što nas boli, kao da će neko ugledati nekako nešto što je skriveno, kao da će neko otkriti neke tajne i kao da će biti razočaran. Ako je u ljubavi, otkriće neko neku prevaru, neke ovisnosti, neku osobu mušku koja je nešto uradila što jednostavno nije trebala, tu kao da se dešava kraj. Ali kogod nekako tu nešto skrivao, kao da nekako biva otkriven, jer ovdje druga energija otkriva šta je taj mjesec, šta je to što je skriveno i razočara se. Bilo to na poslu, u porodici, bilo ko da nam to bio, pa i očinska figura, otac ili bilo ko, kao da se razočaravamo u tu energiju, kao da smo totalno nekako gotovi, razočarani, kraj, kao da je ovdje jednostavno kraj. I sljedeća energija, šta će nam biti potrebno? Biće nam potreban odmor posle ovog razočarenja, kao da nam treba odmor, kao da ćemo se trebati odmor da se preporodimo, da se rodimo, da se obnovimo. I tu su stalne te misli, kao da ćemo dugo razmišljati o ovom kraju i o ovih 10 mačeva, o tom razočarenju, kao da ovdje neko će nekog razočarati. I kao da ćemo ovdje dug vremenski period nekako naveče razmišljati o tome kako se to moglo desiti, zašto se to desilo. I kao da će nas dugo sjećati ovaj kraj u noćima kad legnemo spavati, onda ćemo se tu nekako, misli će nam letjeti na ovaj kraj, na to izdaju, prevaru, šta god to bilo zbog ove karte đavola, jeli? Kao da ćemo nekako naveče mnogo o tome da razmišljamo tu, o toj povrijeđenosti, o toj nekoj istaji, prevari, jeli? Neko nas je baš ovdje nekako rastužio i bit će nam potreban odmor. Ovo je jedna karta koja kaže zastati i odmoriti se, ponovo skupiti novu snagu za nove životne pobjede, tako nam ova karta kaže. Ovdje kao da neko, kao da ćete preovladati neko razočarenje u neku osobu. Tako ja to vidim. Možete biti neko koji je jako načitan, jako inteligentan uz ove dvije karte. Neko možda čak koji je jako uspješan.
jer ovdje imamo tri energije koje nam govore o uspješnosti, koja je vezana za znanje, za knjigu, za znanje, inteligencija i biti uspješan, uspješan u čemu, inteligenciju, znanju. Ova knjiga nam predstavlja znanje, ali kao da imate nekog dobrog manipulatora koji ovdje nešto skriva i nekako kad ovaj đavo nekako bude otkriven, šta god je skriveno, nebo se zaklelo zemlji da će se sve otkriti, jer istina će se uvijek nekako saznati, kao da se dešava to neko, taj neki manjak. Ovaj đavo će nešto da pokvari i onda će se, napravit će neki manjak i tu će neko nekako se osjećati izdato, prevareno od neke energije. A to će biti muška energija. Kao da muška energija tu nekako se s tim đavolom bavi, jeli, s tim energijama đavola. Kao da će neka ženska energija nekako biti razočarana u mušku energiju. Ovo može da bude, ovo možete biti vi, ovo možete biti vi. Uglavnom, nekako će se ženska energija razočarati u neku mušku energiju. Bilo to u ljubavi, u porodici, na poslu, bilo gdje, kao da postoji neko razočarenje. Karta broj 2, žao mi je što je čitanje izašlo tako, ali ja moram da ispričam ono što vidim i što osjećam i nikako drugačije. Ja ne mogu ovo pretvoriti u nešto lijepo kad nije. I znate kakav sam ja čitač, nema ljutnje. Ako ovo čitanje za vas je, ako nije, ostavite za nekog drugog za koga jeste, jeli, bez ljutnje. Uvijek vi meni tamo napišete, pa ima li šta lijepo šta da radim ja, kad karte izađu, ja moram tako, bilo lijepo, ne bilo lijepo, ja to moram ispričati, to je, ne bi se ni bavila s ovim, da vam pričam samo bajke, pa na šta bi to ličilo, da na silu vam pričam nešto što je lijepo, a u stvari energije govore nešto sasvim suprotno od toga. Karta broj 3 i vaš pješčani satić, nekako za tu budućnost, kraću, dužu, šta nekako tu donosi. Ovdje imamo energije kosa, kraj. Kad nešto pokosimo, tu mu je i kraj, jeli? A onda imamo ljubav ili partnerstvo. Može biti ljubavno partnerstvo, može biti partnerstvo s nekim. U životu, na poslu ili bilo gdje drugo, gdje god smo s nekim partneri, u nečemu, je kao da tome prijeti kraj ili je blizu kraj. Jer obično s ovom kartom pravimo kraj. A kako druge izgledaju, kao da jest kraj. Jer ova karta što nam može još značiti je to da nam ova karta kaže požnjećemo nešto lijepo u nekom partnerstvu. Međutim, kad pogledam druge energije, onako samo preko oka, ovo nam kod vas znači definitivno kao da će nekom partnerstvu doći kraj. Ili polako nekako dolazi kraj. Ovdje imamo pšenicu. Možda za vrijeme pšenice, jel, bude nekako pšenica po poljima najiskreniji. Onda imamo broj 10, ako to nekom nešto znači. Jer ovdje imamo tih šest mačeva. Šest mačeva poprijeko kao da već nekako ili razmišljate o odlasku od nekog, bukvalno. U ovoj karti odlazimo, odosmo mi. U ovoj karti imamo onaj čamčić, znate, onaj čamčić koji nekako sjedi ženska osoba i dijete i odlaze neko ih s čamčićem, jel, vesla, odveze ih u mirno more. Tamo gdje nam nije lijepo, gdje su nam emocije uzburkane, mi sjedamo u čamčić i odlazimo u mirne vode. Ne želimo
da nam život bude buran, da postoje svađe, da postoji tu nesuglasice, da nam nije lijepo, mi sjedamo u čamčić i odlazimo. Kako su ove dvije, kako je ova karta oslikana je da imamo tu jednostavno mačeve koji se nadovezuju, imamo sile, mač uperen ovdje, pa ovdje, pa ovdje, nekako kao da se ne prekida, ne prekida se bol, riječ, ne prekida se nešto što, jer mač nam nanosi bol, kad nas neko ubode mačem to boli, kad nas posječe boli. Mač je riječ, govoriti, govor, kao da nekako neprekidno, tvrdoglavo, neko jednostavno govorom, možda pričom, govorom nas jednostavno bode i ne prestaje, a ovdje također opet nekako kao da nas non stop bode. Ali kako nas bode? Bode nas i emotivno, jer ovdje imamo vodu, a bode nas nekako na sve druge načine, nekako, kao da ne bira, kao da neko ne bira kako će nas riječima izbost najiskrenije, tako ja to vidim. A ovih šest mačeva znači udaljavamo se od nekog emotivno ili fizički, ili želimo ili razmišljamo o tome da se od tog nekog udaljimo emotivno i fizički ili bukvalno ili svakako. Tako ovdje imamo energiju. Od koga se udaljavamo i želimo udaljiti, opet ovdje mač, a to je jedan kralj mačeva, on govori, on kaže i tu imamo taj govor. Ovo je jedna energija, jedna muška energija. Energija koja neko ko želi pažnju, samo za sebe i ni za kog drugog. On želi da sve bude samo njemu posvećeno. Muška je energija. Ovdje imamo energiju koja kaže ovo je zao čovjek. Ovdje ova energija može da bude nervozna osoba, osoran neki muškarac. Nekako uz mačeve, tu imamo već mačeve, može da bude negdje konkurencija u nečemu za vas. Ovo je neko ko je nesposoban da sebi postavi cilj i da donosi dobre odluke. Šta god poduzme, kao da mu protivnici mogu to lako osporiti. Ovo može biti neko ko je lukav u poslovnim odnosima, krijući namjere iza nekog konkretnog nastupa. Može da bude lukav u svim drugim odnosima, neko ko je nepravedan, neko ko vrši diskriminaciju. Ovdje kao da neko izražava svoje emocije, ali na jako ružan način. Ovdje imamo manipulativnog, tamnijeg muškarca, mušku energiju sa nečasnim namjerama. Ovo je neko ko nema časne namjere prema vama. Na radnom mjestu nekako bi mogla biti ova energija koja želi nekako da vas diskriminira, jeli? Nekako kao da ako budete pazili, ako budete jednostavno imali otvorene oči, kao da možete ovog nekog da spriječite u tome svemu, jeli? Onda može biti neko koji je vezan za posao, za privatni život. Ako vam neko pravi neki problem poput ove osobe, kao da ova karta savjetuje da potražite savjet pravnika kako bi pravda bila zadovoljena za vas, možda čak i na sudu, jel? Ali ovdje imamo tu neku negativnu, manipulativnu energiju koja drži mač, jel? I on ovdje kao da je jednostavno uperio taj mač na te ribice. Možda neko ko cilja i na vaše financije, ali na neki, znate, način, lukav način. Neko ko možda hoće da vam tu oduzme i financije ili ljude oko vas, jer ribe su nam financije i
ljudi koji trebaju biti oko nas, kao da neko možda ovdje želi da vas, da nekako udari na vaše financije, ili da lukavo nekako, na neki lukav način, ili neko ko želi da vas odvoji od osoba koje trebaju biti blizu vas, koji su vam srodnici, koji trebaju biti nekako uz vas, blizu vas ovdje, kao da postoji takav jedna muška energija koja možda želi da vam oduzme i financije i bliske osobe, vama bliske osobe. Kao da morate dobro nekako da pogledate na tog nekog, na tu mušku energiju, da obratite pažnju, jer opet nam je tu onaj djedica, imamo ga i u ovom čitanju. Dobro morate nekako obratiti pažnju, pozor nekako na ovog nekog, jeli? Ovaj djedica je neko koji je jako mudar, neko koga štite dobre sile, u šta god da vjerujete. Ako ste vjernici, ako niste, uglavnom imate dobre sile koje vas štite, koje su pored vas, jer Jelen nam je nešto što je spiritualno, Jelen je nešto fenomenalno. O Jelenu kad bi pričali, ne bi mogli ni ispričati kako on divno značenje ima, ali kao da tu postoji neko ko vas štiti, ko vas čuva, uvijek je tu nekako vaša ta spiritualnost ili spiritualni vodiči su tu nekako sa vama, uz vas, jeli? Kao da ovaj djedica, jeli? Kao da morate dobro, on ima tu sjedu bradu, znači mudrost, kao da morate dobro nekako obratiti pažnju na ovu neku mušku zlobnu energiju, jer ovo je neko ko je jednostavno neka podla muška energija. Kao da trebate da obratite pažnju. A ova muška energija, pošto tu imamo jako mnogo mačeva, kao da nekako bi trebala čak zbog ovo što nam predstavlja tu energiju, kao da bi trebala da se obrati nekako, možda čak i nekom u povjerenju, nekom liječniku, na primjer, možda čak i psihijatru, jer ovakve osobe, kad smo izvrnuti na opačke, onda nismo dobri u glavi, jel? Nešto nam fali, previše smo nervozni, pa nam treba doktor da nam dadne nešto za smirenje, na primjer, jer sama karta kaže nervozna osoba, ili u njenom društvu on je neko ko je nervozan, jel? Ovdje kao da bi ova osoba trebala da posjeti možda ljekara, da dobije nešto za smirenje, na primjer, ako tu imamo neko ko je previše nervozan. A ovdje za nekog energija kaže dobro nekako posvijetlite ovu osobu, dobro ga pogledajte ovu osobu, kao da morate da dobro nekako vidite ko je to i šta želi od vas, kao da vam udara nekako tu i na financije i na ljude oko vas. Može biti neko u nekom partnerstvu, ljubavi, opet imamo partnerstvo, evo ga tu, ljubav, opet ljubavnici, ljubav, ljubavnici, partnerstvo, i ovo je karta, također partnerstvo. Međutim, u ovoj karti imamo i smetalo. Ovdje imamo jednu mušku energiju i dvije ženske energije. Jedna je majka, jedna je njegova izabranica. Međutim, ovdje ga tegle oba dvije na svoju stranu. Majka čak nudi tu njemu da nešto jede. I nekako on je neko ko ima izbor, ko mora da izabere, da se odluči. I tako, ali nam je uglavnom karta koja ukazuje na partnerstvo i na izbor, odluku, kao da morate donijeti neku odluku, morate nešto izabrati, kao da se morate nekako za nešto ovdje odlučiti, napraviti neku odluku, napraviti neki izbor, a to je ovih nekako 8 čašica. Ili to vaše partnerstvo ili ta vaša ljubav s ovim nekim jednostavno će vas dovesti do karte 8 čašica. 8 čašica, ako je ljubav u pitanju, kaže u ljubavi smo potrošeni, gotovo, tu ljubavi više nema i mi odlazimo. Na poslu,
na primjer, ako je posao u pitanju, istrošeni smo totalno, radimo previše, plaćen smo premalo, ne znam, šef nas maltretira, naše kolege jednostavno nisu jednostavno kako treba i mi napuštamo, mi odlazimo, dajemo otkaz u ovoj karti, odlazimo iz takvih situacija. Ako je neko prijateljstvo, onda previše pomažemo, a to nam se ne cijeni, ljudi su nam nezahvalni, mi stalno smo za nekog tu, dajemo se, međutim tu nema ni zahvalnosti, pomažemo bezosjećajnim, bezobzirnim ljudima i odlazimo, napuštamo takve situacije, takve energije, takve ljude. Sve smo rekli za ovu kartu. A onda imamo žensku energiju, ispravnu žensku energiju koja je izašla uspravno. Ovdje imamo žensku energiju, ovdje imamo mušku energiju kralja, ako ste, ako je ovo veza, brak, onda ovdje imamo žensku energiju. Ova ženska energija je jedna kraljica novčića. Ona voli stabilnost, voli sigurnost, ovdje imamo zemljane znake, ne mora da znači, ali ovdje imamo, na primjer, ovaj kralj možda bude neko ko je vazdušni znak, ali ne mora da znači. Ova kraljica je neko ko može da bude majka, supruga, majka se zove. Ona voli sigurnost, sve na duge staze, ona voli da ima posao, da ima novac, da može da kupi. Ona je jako dobra domaćica, jako je dobra, ako je majka, jako je dobra majka. Ova osoba daje i ljubav i kupi svima oko sebe šta im je potrebno, jer nije, ne možemo samo od ljubavi živjeti. Ona kupi i patike i usreći nekog i tako, znači voli da ima novac da bi mogla, jeli, da uživa u toj sigurnosti, u stabilnosti, da priušti svima šta im treba, jeli, oko sebe, pogotovo ako su djeca tu još u ovoj priči, jer ona može biti neko ko se zove majka u tarotu, jeli. E tako ovdje imamo jednu energiju, jedna domaćica, jedna kraljica koja zna da cijeni stabilnost, sigurnost, novac, na duge staze. Ona, ako ima posao na duge staze, voli da je taj posao na duge staze. Ako je ljubav, ona voli na duge staze. Sve što radi, ona voli da to bude stabilno i na duge staze. Međutim, ova energija kao da je između dvije energije odlaska, odluke da ode, da napusti. Zašto? Zbog sedam mačeva. Sedam mačeva nam je ona energija, manipulativna energija. Imamo je u prvoj karti, izgleda nam ovako. Jedan manipulator koji nas povrijedi, koji nas slaže, koji nas povrijedi. Neko ko nema duše, apsolutno. Neko ko povrijedi druge ljude oko sebe i nije ga briga. Neće se izviniti, neće jednostavno, kao da se ništa nije desilo. On uživa kad nekog povrijedi, on se tu smješka. Kad nekom nanose zlo, on tu ima jedan smiješak, jer nije ga briga. Bezosjećajna osoba, bezdušna energija. Upravo nam je takav ovaj kralj, ova muška energija, neko ko je baš onako. Kad je ovaj kralj izvrnut naopačke, to je jedan okrutan, osorna muška energija koja nekako ni u glavi nije, čak možda sva svoja od te nervoze neke i možda agresivnosti. Ali ovdje ženska energija kao da se nalazi između dvije teške energije. Želi da ode, nekako tu imamo odlazak, želja za odlaskom. Zašto? Zbog manipulacije, prevare, izdaje, može biti neko na poslu ili u porodici ili možda bude ovdje ljubav u pitanju, neko je partnerstvo u pitanju. I ovdje tih sedam mačeva jednostavno sve kvari. Dan, noć imamo te mačeve. Umjesto nekako da su nam emocije, da smo sretni u emocijama, jer tu imamo sunce, ovdje imamo more emocije, mi konstantno smo u nekom, kao da smo u nekoj kocki. I tu opet mačevi idu, mačev, mač, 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 bodu, bodu. A ovdje imamo nekako mjesec, noć i opet ti mačevi kao poput trokuta, stalno se tu nekako izmjenjuju.
ovo je nekako kao da i dan i noć mi smo u nekim mačevima. Možda po danu ima više tih mačeva, više tih povređivanja, više manipulacije kao da se dešava po danu, ali dešava se i po noći. Tako ja to nekako vidim. I po danu i po noći nekako nismo mirni. Ova energija nije mirna ni po danu ni po noći. Tako ja to vidim. Nije mirna, nije emotivno, a i nikako drugačije. Šest novčića je, znate, u ovoj karti kažemo, mi dajemo nekom ljubav, vrijeme, novac, ali ta druga osoba ne daje ništa. I kao da to, kao da je to ovdje nekako slučaj, ovih šest novčića. Neko se trudi, a neko se ne trudi nikako, neko ulaže sve, neko ne ulaže ništa. Takve ovdje energije imamo. I u čemu? U ljubavi najiskrenije. Za nekog je ljubavno čitanje ovdje. Kao da neko u ljubavi je iskren, pošten, neiskvaren i da se trudi. Ova energija se trudi da bude princ na bijelom konju, da spasi situaciju, da popravi nešto, da poboljša nešto. On nam uvijek donosi, jeli, emociju, ljubav, sreću, možda volite cvijeće. Nekako, i ovdje smo nezaštićeni, ovdje kao da ono što mislimo to i kažemo, ali smo dobronamjerni, želimo spasiti situaciju, želimo biti uvijek dobronamjerni, dobri. Međutim, mi dajemo, a ne dobijamo ništa, dobijamo tu manipulaciju. I kao da imamo tu visoku sveštenicu koja nekako je gologuza, pa je moram pokriti. Imamo tu visoku sveštenicu kao da ili vam intuicija nekako ukazuje na ove dvije karte, da ste nekako, ovdje imamo neku predobru osobu, neku osobu koja želi sve da popravi, da ispravi, koja se trudi, ali uvijek dobija šta? Manipulaciju i želju za odlaskom. E sad, visoka sveštenica vam ne može nekako, nije karta koja će vam reći šta će se desiti, već je karta koja kaže nešto ne znamo ili nešto ne trebate da znate ili ovo čitanje je za vas završeno iz nekog razloga. I ona kad izađe ukazuje nam na visoku sveštenicu, na neku osobu koja je jako intuitivna, na tarot čitače, na osobe koje su intuitivne, recimo tako. A onda na šta još? Na našu intuiciju. Gdje nas naša intuicija vodi? Da li je trebamo probuditi? Da. Da li smo intuitivni? Da, u ovoj karti jesmo. Ona je sama po svom izboru, karta kaže. Ja sam sama, ja sam visoka sveštenica, ja sam sama, ali sam sama po svom izboru. Ona je neko ko je jako zdrav i fizički i psihički. Njena snaga se napaja u prirodi, napaja se kroz meditaciju. Ona je neko ko izabere da bude sama. Ona jednostavno kaže ja ću da budem sama jer tako želim i bude sama. Tako nam karta kaže. I ne možemo da znamo šta ćete vi u budućnosti da napravite, ali čim je izašla visoka sveštenica, ovdje vaša intuicija će da vas vodi ili će vas voditi neka visoka sveštenica ili ćete odlučiti da budete sami po vašem izboru. Nekako, jer ovdje kao da neko želi otići, ovdje kao da neko ima želju, ova kraljica kao da ima želju da ode, da napusti. Zbog čega? Zbog konstantnog tog bola, konstantne neke manipulacije, a onda opet nekako popravljanje neke situacije. Ovdje kao da ova kraljica popravlja sve i emotivno, a popravlja Boga mi i financijski, dok s druge strane niko ništa ne ulaže i ne popravlja, već ona doživljava nekako konstantnu manipulaciju i konstantna zlodjela od ove muške energije. Ali visoka sveštenica, rekli smo šta vam znači i vi ćete znati
jeli, šta vam ona poručuje, šta vam kaže, ili obratite pažnju na vašu intuiciju, ili jednostavno nekako ona kaže tu je kraj čitanja, završili smo čitanje i ovdje će osoba uraditi ono što bude suđeno, jel, što joj bude suđeno. Ako ostane, bit će joj isto, bit će opkoljena sa ovim odlaskom, razmišljanje o odlasku i sa ovom manipulacijom i odlazak zbog čega? Zbog manipulacije. Ako ostanete s ovim nekim, s ovom nekom muškom energijom koja nije baš jel, neko ko je pozitivan, želje ćete uvijek otići, ali nećete moći popraviti ovog nekog. Nemojte sebe obmanjivati da možete popraviti ovakvu osobu. Ovakve osobe su osobe koje se jednostavno ne mogu popraviti. Kakve su, takve su, umrijeće takve i jednostavno sav vaš trud, to što ste vi dobronamjerni, što hoćete da spašavate svijet, što uvijek donosite radost, veselje, cvijeće i mir i tišinu i šta ja znam, na nekima to jednostavno ta škola ne uspijeva, dobro se dobrim vraća kažu, ali mi ne možemo loše ljude naučiti da budu dobri, zato što su oni u duši loši, kako će neko, ako vas neko jednom nekako shvatite da vas mrzi, pa kako će vas sutra voliti? Jel tako? Kako? To je nemoguće. To nije moguće da vas neko danas mrzi, a sutra da vam kaže da vas voli. Pa i ako se to desi, to je laž, najiskrenije. Ako vas neko jednom udari, udar će vas i drugi, treći, četvrti, peti put, vjerujte mi. Ako mu taj prvi put ne presudite, ako vas neko slaže jednom, slagaće vas 50 puta. Ako mu na prvu laž ne odgovorite nekako konkretno, jeli, i upečatljivo. I nemojte misliti da ćete vašom dobrotom neke ljude da promijenite, samo ćete potrošiti vaš život, vaše vrijeme uzalud sa nekim ko vas nije dostojan. Sa nekim ko uopšte nekako nije vrijedan vaše pažnje. A to su ovakve osobe koje žele pažnju samo za sebe i sve što radi, radi samo zbog sebe. Zle osobe, nervozne osobe, osorne osobe, konkurenti u svemu, hoće da budu pametniji, hoće da budu bolji u svemu, hoće da budu uspješniji, hoće da budu sve živo, znači što neko ima kvalitete, oni hoće sve prisvojiti sebi, svaki kvalitet oni prisvajaju sebi. Neko ko je jako lukav, ovakve osobe su lukave i nepravedne, vole da diskriminiraju druge, manipulativne su jako i nečasne namjere uvijek imaju. Ovo je neko ko nekako udara i na vaše financije i na vaša prijateljstva ili na osobe oko vas koje trebaju da budu s vama i uz vas, kao da želi da ih uništi ovaj neko, ova neka lukava osorna energija. Karta broj 3. To je bilo vaše čitanje. Ja vam svima želim sve najljepše i da vaši pješčani satići teku nekako u pozitivnim energijama, ali svi imamo probleme. Problemi su normalni. Problemi su tu da bi se rješavali. Ja vas sve mnogo pozdravljam i do sljedećeg gledanja. Sretno!